Hrvatskog biokemijskog fakulteta koji su me pozvali da samo danas podijelim neke misli na temu farmakogenomika, temelj personalizirane medicine. U skladu sa krilaticom ovog skupa policajnih granica, ja sam izabrala misao Olivera Holmesa koji kaže da nije važno gdje smo trenutno, već je važno kam idemo. I upravo današnja tema koja se tiče, naravno, svakog od nas, ali u budućnosti će to biti sve više i više, je u skladu s tim. Do sada će medicina i bila gotovo umjetnost, jer ne bila se na iskustvu liječnika, njegovim špurovima i intuicijama, no ono kako današnja medicina ide je u smjeru, dakle, da se temelji na dokazima. A upravo zbog enormne biološke varijabilnosti svakog od nas, svakog pojedinca, genetskih, fenotipskih osobina, naravno da ta medicina mora biti individualizirana. Dakle, šta je individualizirana medicina? Samo da je definicija kaže da je to razvijanje terapijskih postupaka na temelju individualnih, prije svega genetskih razlika. S idejom da se kreira takav terapijski postupak koji će, dakle, upravo za odabranu skupinu biti najučinkovitiji i najmanje štetan. Jasno, njima je to i farmakogenomics, odnosno personalizirane medicine, farmakologija i genetika. Sustav javnog zdravstva u zapadnom svijetu se svakodnevno susreću sa novim izazovima. Prije svega, to je nejednaka dostupnost zdravstvene skrbi, s druge strane, cijeli spektar različitih vrsta bolesti, pojava novih bolesti i reaktivacija stvari, primjer tuberkuloze, za koju mi danas nemamo adekvatnu terapiju, i pojave u društvu sve starije stanovništva. Upravo iz tog razloga ovi borovi kažu da se udio BDP-a, odnosno novac koji je izdvajano za zdravstvenu skrb, povećava tijekom vremena, a da u zemljama Europe iznosi negdje oko 10%, a u Americi čak do 20% 2010. a predviđa se da bi 2080. godine činio 60% izdvajanja BDP-a. Dakle, ono što je ideja, dakle, da se terapija, aktivan pristup pacijentu pomakne od trenutka kada su se simptomi javili prema, da mi kažemo, uzvod, dakle, prema nekoj vrsti predviđanja, koga i na koji način će bolest zahvatiti. I upravo u tom smjeru, dakle, ide nova medicina. Ona se odmiče od reaktivne medicine koja počinje djelovati u trenutku kad su simptomi nastupili. Dakle, kad bolest već postoji, kada je funkcija organa i organskih sustava već iscrpljena i ide prema, znači, otkrivanju, screeningu, dakle onome što možemo napraviti prije, s idejom da negdje u budućnosti unaprijed znamo ko će oboliti i na koji način. Infarkt, inzult, bolesti su ljudi iznad 50 godina. A lateroskleroza se počinje razvijati vam, danas, kasnim 20. Naravno, mi to ne možemo u potpunosti spriječiti, ali možemo odgoditi, možemo to pomaknuti na 70, na 80, ublažiti te bolesti. I to je ono kamo bi personaliziranu medicinu budućnosti trebalo. Dakle, kažemo na engleskom da se to sastoji četiri dijela. Predviđanja, dakle da na temelju genetskih osobitosti predvidimo koga i na koji način će bolest zadesiti, da imamo osobni pristup svakom pojedincu, dakle da se na temelju genetskih informacija može predvidjeti kakva vrsta terapije, koliko terapije, da? Sprečavanje. Dakle, šta možemo učiniti da se bolest spriječi? Primjer, da je za to najbolje možda cijepljenje za HIV-a. Jako puno kontradiktornosti postoji oko toga. Ali, danas struka smatra da to je dobro, da možemo bolest spriječiti i time naravno spriječiti prošle budućnosti. I možda ono najvažnije, to je sudjelovanje. Sudjelovanje svakog pojedinca i u tom smislu aktivacija svake pojedine osobe u akcijama kao što je, znači, preventivna dijagnostika, briga za zdravlje, poboljšanje kvalitete života svakog pojedinca i to aktivni dio u svakog pojedinca i ideja koju moramo slijediti. Naravno da se personalizirana medicina temelji na jednom projektu koji je završen 2003. To je bio projekt humanog genoma za kojeg sam mislila da će dati puno više odgovora nego što je dao. No ipak ono što možemo u personaliziranu medicinu danas smatrati je ona evidentna. Ona je ta koja u stvari daje dobit od humanog genoma. Trenutni pristup u današnjoj medicini se temelji na pokušaju pogreške. Bolest pokušamo dati neku.
terapiju, pratiti, ne raditi, promijeniti terapiju, idemo dalje. Ono što je ideja u budućnosti, da se prava terapija iznađe za pravu osobu, da bude aplicirana na pravu. Ono što moramo biti svjesni, da je učinkovitost većine lijekova, ako je 50%, to je puno. Neki, kao što su recimo antihipertenzivi, lijekovi koji smanjuju krvni tlak, je tek nekih 10-30%. Ali, ono što je puno veći problem, da u određenoj populaciji koja nije zanemarena, od 7%, mnogi lijekovi izazivaju takve učinke da u nekim slučajima izazivaju smrt. I upravo ono što nas potiče kao misao je, idu li u stvari dobri lijekovi krivim ljudima? Može najbolji primjer kontraceptiv. Natječaj se uloži i smatraju se jednim od najučinkovitijih lijekova sredstava. 97%. Malo lijekova ima tako učinkovitih. Međutim, imamo zadnji podaci od ožujka 2013. godine, kažu da je 20 smrti godišnje kod žena uzrokovano upotrebom kontraceptiva. S druge pak strane, negdje prosječno kod 2500 slučajeva tromboembolije, stvaranje ugrušaka i onda posljedica koja to izaziva, je uzrokovana znači primjenom kontraceptiva, što je zanimljivo, novije generacije lijekova uzrokuju više toga. Naravno, pitanje novca. Pola milijarda dobiti ima Bayer. Međutim, pustimo dobit. Ajmo gledati ono što kontraceptivi pružaju i omogućavaju. Neželjene trudnoće, prekide trudnoće, komplikacije koje su nastale. Dakle, mi moramo prepoznati koji to 20 žena koje koriste kontraceptive su kritične i spriječiti ih u smrt, odnosno spriječiti pojavu 5000 trombolizacije. Dakle, cijelo vrijeme što radimo balansiramo između znači, učinkovitosti i jedna pogrešna u jednom genu.
način odgovoriti ne. S druge strane, jedna izrazito zarazna bolest, rekao bi kako već to ima sa genom, ima i to ja. Dakle, svaka bolest u stvari ima tu gensku komponentu, ima nas, nas koji od toga bolje. Dakle, ono što očekujemo od farmakogenomike je da nam da više učinkovitih i sigurnih lijekova, da se nađe pouzdanije metode za određivanje doze lijeka. Nekad je doza lijeka ona koja je ključ. Da se unaprijedi screening bolesti, da dobijemo bolje cjepiva, pa da unaprijedimo proces otkrivanja lijeka i postupak odobravanja i naravno smanjimo troškove. To zvuči jako dobro. Ono što imamo problem, imamo problem etički problem. Što se tiče istraživanja, mi moramo dalje koju bolest ćemo istraživati, za koju bolest ćemo tražiti lijek. Naravno da je lakše raditi ako se radi o bolesti koju uhrpamo na jednu genu. To je puno lakše. A takve bolesti su rijetke. Puno su češće bolesti, kao već spomenute, kardiovaskularnog sustava, kancer, dijabetes. Stvari oni drugi. Poligenska bolest. Puno teže iznalaženje lijeka, puno teže iznalaženje dijagnostičnih postupaka. S druge pak strane, ako vi odabrate jednu skupinu koju ćete istraživati, može vam se potrati po problem, dakle da će vam pobjeći ono što želite prepoznati kao štetno, i s druge strane, ako ste odabrali skupinu koju ćete dati lijek, možda neko iz one druge skupine bi također imao korisnost od tog lijeka, ali neće u toj skupini biti i neće mogu raditi na lijek. S druge strane, što se tiče klinike, pitanje kome bi voli test? Svima, nekima, pred koji su kriteriji odabrani. S druge strane, imate problem ko će raditi te teste, koji je dovoljno educiran, ko može tumačiti, ko može nekome reći da vi će to boliti nešto ili neće. I naravno, kako sve te rezultate uklopiti u postojeći. Što se tiče socijalnih problema, ja bih istaknula su možda najveći. Općenito genetika, odnosno genomika, je fascinantna platforma za rad diskriminacije. Ne samo između nacija, boja, rasa, vjera i tako dalje. U rečem drugo, a to je, evo, ako vi ste nositelj neke genske, nazovimo to tako, pogreške, i na temelju koje se može predvidjeti da ćete vi sa 50 godina dobiti infarkt. Hoće li osiguravajuće društvo tražiti od vas da plaćate veće premije ili ćete morati, ne znam, se podvrgnuti različitim testovima. S druge strane, zapošljavanje. Primjer koji studentima djeluje uvijek Huntingtonova bolest, pa vam možda najbolje poznata je iz doktora House. Znači, sa 29-30 godina vi ste zdrava, sretna osoba. Sa 36 vi ste invalid, sa 40 mrtvi. Biste li vi kao poslodavac zaposlili takvu osobu? Da znate, jer tu nema izbjegavanja. Biste li zaposlili ili ne? I koliko bi to vas koštalo? Naravno, obrazovne mogućnosti, tu tehnike mogućnosti. I upravo zbog toga, legislativa je ključna u tom pogledu. Znači, prije svega dobiti adekvatnu regulativu, biti siguran da će na adekvatan način biti provođen, i u krajnjem slučaju, što će biti kazna? S druge pak strane, svako od nas se pita, želim ja to znati. Da ne u istinu želim znati da ću se 43 operiti. U krajnjem slučaju, to na bilo koji način će definirati mene, moju obitelj i širu moju zajednicu. A na drugu pak stranu, ako ja nisam nositelj toga, kolika je garancija da ja mogu živjeti kako hoću sa svim mogućim porodcima i biti siguran da neću uvoditi. Jedan, tu dolazimo do ekonomskih problema, novac vrti svijet, mi sigurno većina zna vas sa ekonomije, to zna najbolje. Tu se jako puno novih problema ima. Ja ću dati primjer koji smo neki nam pričali, dakle, radi se o dijagnostici za nositelje mutacije u jednom genu koji se nazivaju braka 1 i braka 2. Proteini koji su tako proizlazili iz tih gena su naši čuvari. I ako imate mutaciju u tom genu, onda postoji puno veća vjerojatnost da ćete oboliti od različitih malignih bolesti. U jednom trenu kad se to spoznalo, to priča sa braka 1, braka 2, izazvala je pitanje, dakle, povezano najčešće sa obiteljskom pojavom, dakle, karcinoma dojke u određenim. I ono što je to izazvalo, doslovno histeriju među ženama koje su bile iz takvih obitelji, koje su bile nositeljnice, da su se svjesno, dobrovoljno podvrgnule mastektomiji, da tkanje one ne dojke, s idejom da će one možda boli. To nikome može trebati. Na kraju, ono što svakako moramo stavljati pojedinca
odnosno cijelo društvo daje na test. Znači, s jedne strane imate jako puno štetnih posljedica uvođenja farmakogenomike, dakle današnje medicine. Od nove mogućnosti za diskriminaciju, na rješavanje privatnosti povijesti, poskupljenje zdravstvene zaštite, osjećaj fatalizma, bespomoćnost i u krajnjem slučaju povećanje disparitete između osiguranih i neosiguranih oblasti. Međutim, dobrobiti koje ta farmakogenomika takav pristup nosi od ubrzanja procesa razvoja novih lijekova, pojednostavljenje kliničkih ispitivanja, smanjenje neželjenih nuspojava, usmjerenih učinkovitih lijekova i u krajnjem slučaju smanjenja troškova za sve to skupa, naravno da je izazov koji ne izmijenimo. Put kojim smo krenuli bi nas negdje u budućnosti trebao dovesti do ovoga. Da terapija koja će vam biti pripisana i odabrana samo jedino isključivo za vas, na temelju dokaza i koja može, što je moguće već mjeri, garantirati učinkovitost, što je najvažnije. Ja se zahvaljujem.